Аргументи. Петеро уредника. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina. Srce svake vijesti. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Crkva, obitelj, domovina. Kultura, obrazovanje i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. I ove sezone. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:10. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep vam pozdrav poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji VTV-a i radiotelevizije Herceg Bosne. Ja sam Dijana Tikvić, urednica današnjih argumenata. Argumenti se danas bave temom medija i suicida, odnosno govorit ćemo o odgovornom izvještavanju medija koje može pomoći u prevenciji samoubojstva. Drago mi je pozdraviti u studiju gošće argumenata, profesoricu doktoricu Gordanu Buljan-Flander, ravnateljicu Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba. Lijep pozdrav, dobrodošli. Dobro vas našla. Docenti su doktoricu Petranu Brečić, ravnateljicu Klinike za psihijatriju Vrapče. Dobar dan i vama, dobrodošli. I gospođu Katju Kušić iz Agencije za elektroničke medije. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala lijepa na pozivu i lijep pozdrav vašim slušateljima i naravno gledateljima. Vama, poštovani slušatelji, informacija možete nam se javljati SMS-om na 099-460-9988, na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija ostavljati svoje komentare i pratiti prijenos uživo. Evo, u povodu obilježavanja Svjetskog dana mentalnog zdravlja, Grad Zagreb i Centar za zdravlje mladih organizirali su prošli tjedan okrugli stol na temu partnerstvo s medijima u prevenciji suicida s ciljem otvorenog dijaloga o ulozi medija u izvještavanju o samoubojstvu, kao i ulozi svih drugih dionika koji mogu pridonijeti prevenciji samoubojstva mladih ljudi. Sudionici okruglog stola bavili su se pitanjem kako utjecaj medija usmjeriti na prevenciju i pravovremenu pomoć, a istovremeno izbjeći tabloidno izvještavanje. Pa onda prvo pitanje vama, docentice Brečić, vi ste sudjelovali na okruglom stolu, postoji li neki opći zaključak, odnosno koje ste dojmove ponijeli sad? Puno je toga sasvim sigurno izrečeno. Da, to je bilo jako, jako jedan koristan skup. Mislim, uvijek je koristan kada razgovaramo o temama koje se tiču šire društvene zajednice. To je zaista tema suicidalnosti, izvještavanja, korektnog izvještavanja o suicidalnosti. Jako puno je bilo tema, ali nekako smo zaključili, mislim da će se, evo, bila i gospođa Kušić s nama, dakle, čini mi se da smo zaključili da kod nas nije toliko loša situacija u smislu izvještavanja medijskog, što više da je ona relativno dobra, što ne znači da ne može naravno biti bolja i da se ne možemo trajno i kontinuirano educirati, ali u svakom slučaju taj jedan pomak u načinu na koji se izvještava se doista vidi u odnosu kako je to bilo prije 20, 30, 40 godina. Jednako tako na tom skupu je apostrofirana problematika suicida u smislu jedne društvene naše zbilje, koja ne tiče se toliko baš naše zemlje, u našoj zemlji nema toliki broj suicida mladih ljudi u smislu djece, dakle posebno do 14. godine, od 14. do 25. da, naravno problem je kad se bilo koje dijete ubije, dakle tu ne možemo uopće relativizirati, ali kada u apsolutnim brojkama govorimo, onda su to je problem zapadne civilizacije posebice kada govorimo o suicidu mladih ljudi, premda se gledajući se ukupno broj suicida da kada gledamo povećanja, a možda u zadnjih 50-60 godina nevjerojatno je porastao broj suicida za negdje 50-60% i on se događa najviše u zemljama istočne civilizacije. Ali ovo kada govorimo o porastu suicida kod mladih, onda je to zapravo problematika najvećim dijelom načina na koji mi živimo i načina na koji se djeca odgajaju, jer smo mi po nekom našem antropologijskom štofu kao ljudi ostali isti, nismo se bitno promijenili u zadnjih 50 do 60 godina, promijenile su se okolnosti u kojima živimo. O tome će isto biti prilike progovoriti.
govoriti u današnjoj emisiji, no vratimo se još malo na važnost medija u izvještavanju o suicidu. Prepoznala ga je i Svjetska zdravstvena organizacija, te je dala ključne preporuke kako izvještavati o ovom problemu. Između ostalog da treba prikazivati isključivo pouzdane podatke na unutrašnjim stranicama tiska, uvijek kao sporednu vijest, pružiti obavijesti o oblicima pomoći u zajednici, dati publicitet pokazateljima rizika i znacima upozorenja. Profesorice Buljan Flander, zašto je važno pridržavati se ovih naputaka? Kad govorimo o ovim napucima, moramo se sjetiti koliko mladi ljudi mogu biti povodljivi i koliko im je važno da postanu dio neke grupe ili dio nekog pokreta, da se s nekim identificiraju. I zato je zaista važno da mladima ne dajemo ideju na koji način mogu počiniti suicid, da ne veličamo suicid stavljanjem takvih stvari na naslovnicu, jer mladi moraju biti popularni ovdje i sada, to je naprosto dio njihovog odrastanja, njihovog sazrijevanja. U tim godinama oni i ne shvaćaju, u tineđerskim godinama ne shvaćaju konačno suicida, nekad su i znatiželjni, oni zapravo imaju takozvanu tineđersku neranjivost i to im povećava hrabrost i u drugim nekim akcijama. Dakle, kad govorimo o mladima, moramo biti posebno pažljivi da ne bismo dali ideju na koji način će počiniti suicid i da ne bismo veličali taj čin. Doktorica Brečić je spomenula kako se situacija u medijima poboljšala, međutim situacija u medijima se općenito jako promijenila u odnosu na prije, ne znam, možda 20 godina. Vi ste dugo godina u medijima, a sada imate i ovu drugu službu. Kakav je vaš stav? Poštuju li se ovi napuci u izvještavanju u medijima? Dobrim dijelom se poštuju, ja ne mogu reći da je idealna situacija, ali je činjenica da kodeksi koje svaka novinarska kuća ima, svaka, dakle, i ole uređena novinarska kuća, dakle kuća i nakladnici koji su u upisniku Vijeća za elektroničke medije, one se itekako drže postulata i standarda u pravilima izvještavanja. Tako da, naravno, evo, ja mogu s pozicije dugogodišnjeg, 35-godišnjeg bavljenja novinarstvom, a sad u poziciji ulozi regulatora, mogu reći da su se stvari dobro, u dobrom smjeru mijenjale, da standardi koje nakladnici koriste prilikom izvještavanja posebno osjetljivih tema, a posebice suicidalnih, vode brigu o tome što se ne smije stavljati u tekst, na koji način zapravo ne davati naputke kako da se napravi neko suicidalno djelo. Dakle, u tom smislu mediji su itekako napravili iskorak i Vijeće za elektroničke medije svojim nakladnicima vodi brigu da se drže tih naputaka, da udruge novinarske koje u Hrvatskoj djeluju, svaka ima svoj kodeks časti i svaka ima zapravo pravilnike kojih se uglavnom novinari, oni koji su na terenu kad su takve teme u pitanju, i pridržavaju. Glavne sankcije naravno su ona krajnja, da se gube koncesije. A u međuvremenu postoji nekakvi interni, dakle, alati u kojima mi reagiramo. Naša služba za nadzor koja funkcionira unutar Vijeća za elektroničke medije reagira na svaku prijavu, na svaki podnesak, čak i na one anonimne ukoliko primjerice ostavi pošiljatelj neki trag na koji mu se može poslati dopis. Dakle, nema teme koja, ako je prozvana, a posebice teme suicidalnog karaktera, Vijeće za elektroničke medije na njih ne reagira. Istina Bog, mediji su do te mjere danas proširili se. Vi imate društvene mreže na kojima je de facto gotovo pa u ovome trenutku nemoguće reagirati. Danas vi otvorite blog, otvorite ga pod lažnim imenom, ali i u tom smislu Vijeće funkcionira kao jedna vrsta observera. Mi, s obzirom da smo članica Europske unije, naravno da ne možemo sami donijeti pojedinačnu odluku u smislu pravilnika, naputka, direktive. Dakle, u tom smislu sad je u izradi novi zakon o elektroničnim medijima i mi ćemo vjerojatno u tom smislu naći model na koji način reagirati, ali opet ne možemo reagirati kao jedinka. U tom smislu će se popratiti smjernice Europske unije, dakle zajednice kojoj mi pripadamo kao narod.
Spomenuli smo preporuke Svjetske zdravstvene organizacije o tome kako treba izvještavati o problemu suicida. Svjetska zdravstvena organizacija je istaknula i što ne treba činiti, između ostalog ne objavljivati fotografije i oproštena pisma, ne izvještavati o specifičnim detaljima načina samoubojstva, ne veličati samoubojstvo ili praviti senzaciju od njega, ne okriljavati nikoga. Činjenica je da upravo neke od ovih stavka su puno više čitane, gledane, slušane, koliko god to ljudima sablažnjivo bilo, ipak postoji interes publike i mediji često pokluknu tome. To je istina. Ja moram reći da u ovome trenutku u medijskom prostoru u Hrvatskom su zavladala 3S. Vi da biste bili čitani, da biste bili gledani, da biste bili klikani, vi morate imati nažalost tri vrste informacije, tri vrste vijesti. To su skandali, to je sport i seks. Dakle, vidite da nakladnice de facto kad vam izvještavaju i prenose vijesti uvijek zapravo idu na prve naslovnice, na prvu vijest, idu vam uvijek na nekakvu aferašku temu, nešto što je škandalozno ili skandalozno. Dakle, u drugom slučaju su sportske teme i u trećem uvijek imate jedan red, znate, ili golih dojki ili nečega što na neki način privlači čitatelje, slušatelje i oni koji dakle konzumiraju vaše sadržaje. I u tom smislu ja mogu kao članica Vijeća za elektroničke medije reći da se maksimalno nastoji de facto sve te sadržaje staviti u jednu razumnu mjeru. U razumnu mjeru na način da ne budu povodljive, da opet krajnji konzument ne bude ni na koji način ranjen ili na neki način poveden da nešto slično napravi. Dakle, da bi, imate situaciju u kojoj mediji koji su de facto zrcalo hrvatske stvarnosti, što je moguće nježnije i pažljivije prenesu bilo koju vrstu informacije. A u tom smislu Vijeće za elektroničke medije de facto bdije da se poštuju standardi. Mi de facto radimo cijelo vrijeme na promociji tih standarda. Jer kad radite izvještaj za bilo koju nakladničku kuću, u ovom slučaju za elektroničke medije, vi morate voditi brigu o tome da svaka ta informacija bude uravnotežena, bude objektivna, bude izbalansirana i naravno provjerena. Pritom vodeći brigu da poštujete ove standarde, dakle da kad se izvještava o suicidu da ne donosite fotografiju, da ne govorite o inicijalima, da ne govorite o imenima, da ne pokrivate mjesto događaja. Evo primjerice, to je možda kada je u pitanju sport najbolje vidljivo na sljedećim situacijama. Imate incidente uletavanja različitih osoba kada se odigravaju nogometne utakmice, pa netko želi svratiti pozornost na sebe. Svi režiseri imaju naputak da kamere koje pokrivaju taj dio terena naprosto ne emitiraju u finalnome dijelu taj dio. Dakle, svi imamo naputke, posebice ti elektronički mediji. Dakle, stvari se ipak, ja ne kažem da je idealno, ali pomiču u boljem pravcu. Dakle, morate imati naravno i novinare koji su educirani, koji imaju obrazovanje u kom su na neki način senzibilizirani da temu koju obrađuju odrade na način da ih i njihova mama i njihova baka i članovi njihove obitelji mogu odgledati, a da im pri tome nije neugodno. Docentice Brečić, ali utrka za profitom je nemilosrdna. Koliko su oni koji rade u mediju i koji su podložni o tome, toj bitci za čitatelje, slušatelje i gledatelje, svjesni svoje odgovornosti? Koliko je kod njih prisutno svijest da ono da nije nevažno na koji način će obraditi vijest? To je taj dio gdje su ovakve akcije jako dobre i gdje bi se trebalo, barem novinari koji su nekog određenog područja izvješćuju, da budu i educirani o tom području, barem u nekoj mjeri. Kada govorimo o suicidalnosti u inozemstvu, recimo u Engleskoj, Njemačkoj, Austriji se novinari educiraju o suicidalnosti, jasno, iz svog rakursa, i takvi rezultati, odnosno takve edukacije su polučile jako dobre rezultate. Naravno da uopće kada govorimo o izvještavanju treba zapravo kao i u životu ići po nekom načelu razmjernosti. Potpuno jasno da je interes javnosti treba zadovoljiti. To je tako jasno i tu zapravo su novinari nezamjenjivi i uopće, znači, sredstva javnog informiranja. A s druge strane, ti isti ljudi koji informiraju moraju znati da osim objektivne informacije,
pitanja, se neću ulaziti koliko je objektivna, oni zapravo unose i nešto što se zove nesvjesno emocionalno i nešto što zapravo djeluje i utječe na javno mnijenje, a naravno i na svakog pojedinca. Vi danas znate kad pročitate neki tekst, vi otprilike bez obzira što unutra pročitate, vi već znate šta taj novinar misli. Otprilike čak tako daleko nekad idemo da možemo i njegovu nekakav svjetonadzor, njegove nekakve postulate o ovome svijetu, možete ih nekako iščitati. To ne bi trebalo biti. Ja? Znači, informacija bi doista trebala biti objektivna, međutim to je nemoguće ekstrapolirati i tu treba raditi na tome. Moramo biti odgovorni. Osim ovoga što je profesorica Flander rekla, zaista mladi ljudi prvo nisu uopće nemaju razvijenu strukturu ličnosti kao što imamo mi odrasli i nalazi se u specifičnom ranjivom razdoblju svoga života, ali to se jednako odnosi i na starije ljude, odnosno na ljude koji čine suicide, jer kada izvještavamo o suicidima moramo razmišljati da postoje jako puno ovog trenutka ranjive populacije, onog trenutka ljudi koji razmišljaju o suicidu i kojima naprosto dajete ideju. Mi nismo izmislili taj mehanizam kopiranja, ja sam radila dugo godina na odjelu urgentne psihijatrije u mojoj klinici. Ja moram reći da smo mi nekada imali, kada bi se pojavio neki suicid mladoga čovjeka koji bi bio hospitaliziran, recimo imali smo takav jedan primjer da je dijete, mladić se vraćao kući iz diska i razbio je tati auto, slupao je, i od straha kako će doći kući i reći ocu da je slupao auto, išao se je, pokušao se objesiti. Nije uspio, na sreću nije uspio. Takav slučaj nismo imali godinama i onda smo u 14 dana dva takva još imali. Jer su u novinama nevjerojatno na fine načine, onako eksplicitno secirajući situaciju, su na taj način dali zapravo ideju mnogim mladima što napraviti kad razbiješ tati na auto ili kad nešto ne možeš tati reći. To možda nama zvuči iz ove perspektive odraslih nevjerojatno, mislim. Međutim, zaboravimo da ne samo da postoje djeca i mladi koji sazrijevaju i koji nemaju takvu strukturu obrane i koji se ne mogu tako braniti od tih informacija, nego postoji čitava populacija ne samo depresivnih, nego ljudi koji su u potrebi, koji su u velikoj ili manjoj emocionalnoj trpnji i kojima to naprosto može biti nekakav okidač, pa idem i ja to probat napraviti. Da, zato baš i govorimo upravo o mladim ljudima, jer oni imaju malo drugačiji pojam o stvarnosti i dosta su impulzivni, reagiraju ne razmišljajući možda o posljedicama svojih čina, i naši, odnosno neki problemi koji su često povod suicidu mlade osobe, okoline mogu izgledati malima i nedovoljno teškima za takav čin. Kako prepoznati da se u mladom čovjeku nešto događa? Kako prepoznati te znakove upozorenja koji mogu dovoditi do suicida? Pa ja uvijek kažem roditeljima da promatraju svoje dijete i ako vide da se njihovo dijete mijenja, neka se ne srame potražiti stručnu pomoć. Ako roditelji vide ili okolina da se dijete ili mladi čovjek povlači u sebe, da piše neka oproštajna pisma, da se oprašta s nekim ljudima, ali u svakom slučaju jako je važno primijetiti je li dijete ili mladi čovjek depresivan, jer depresivnost je zapravo najčešći uzrok. Jedno istraživanje docentice Boričević, psihijatrice iz Kukuljevićeve bolnice, je pokazalo da je 12% djece u 6. razredu depresivno. Jako je važno zaista da roditelji, kad uoče da se nešto događa s djetetom, da se na bilo koji način njihovo dijete mijenja, da porazgovaraju, da im ne bude neugodno potražiti stručnu pomoć. Nekad prije 20-30 godina znam da je zaista bilo roditeljima sramota, na neki način neugodno, da ih netko ne vidi kad idu psihologu. Danas na svu sreću se te stvari mijenjaju, ali još uvijek se često događa da mi ljudi kažu, ja bi dovela dijete psihologu ili doveo psihologu ili psihijatru, mogu li bez uputnice da moj doktor ne zna da idemo kod vas. Još je stigma čak i na našim strukama. I tu opet vidim ulogu medija. Mislim da su mediji zaista partneri u zaštiti djece i ja mogu reći svoje perspektive koja surađujem zadnjih 20-25 godina s medijima zaista vrlo usko, gotovo na svakodnevnoj bazi, da su mi zaista bili i jesu partneri u zaštiti djece, jer mediji mogu pisati i o tome kad ići psihologu, psihijatru, raditi na destigmatizaciji takvih situacija, mogu raditi na prevenciji zajedno s nama.
Ja najčešće surađujem s medijima na temu zlostavljanja i po pitanju zlostavljane djece i odgovorno tvrdim da nije bilo medija i medijskog podizanja javne svijesti, ne bi poliklinika bila otvorena, sigurno ne bi 2002. godine. Znači, mediji mogu i u ovoj temi puno napraviti i biti nama stručnjacima partneri i u prevenciji i u intervenciji. I zato je važno da i mediji objavljuju koji su znakovi, umjesto dakle mjesta događaja, slika, fotografija obitelji, da objavljuju koji su znakovi, kako postupiti, savjeti roditeljima i mjesta na kojima se može potražiti pomoć. Sad ste otvorili zapravo jako puno tema. Jedna od njih je i najčešće zablude o suicidu. Između ostalog, to je da osoba koja govori o samoubojstvu da to neće učiniti. Praksa je nažalost pokazala drugačije. A druga stvarnost je, spomenuli ste zlostavljanje, i zlostavljanje se promijenilo. Spomenuli smo već društvene mreže. Dakle, prije dijete kad bi bilo maltretirano, ono je moglo pobjeći, a sada zapravo se suočava s tim od 0 do 24. Da, to je još jedan od novih načina zlostavljanja koja može dovesti i do suicidalnih ideacija, suicidalnih misli, autodestruktivnog ponašanja. Ja radim s takvom djecom i moram reći da to djeci zna biti zaista zlostavljanje putem društvenih mreža puno teže nego zlostavljanje uživo, upravo zbog ovog što ste vi rekli. Nekad je dijete moglo otići s igrališta i doma je bilo sigurno. Danas više ni doma nije sigurno i ne može otići iz situacije. Nekad je, odnosno i danas kad se radi o klasičnom bullingu, to vidi 20-30 djece, a cyberbullying jednim klikom vidi nekoliko stotina ili tisuća djece. Dakle, dijete naprosto nema nijedno mjesto gdje se može osjećati sigurno i onda iz tog osjećaja nesigurnosti se javlja jedan osjećaj beznađa i nema rješenja situacije, nitko mi ne može pomoći, tim više što počinitelji mogu biti anonimni, jer u zlostavljanju uživo znamo tko je počinitelj. To sve povećava nesigurnost i bespomoćnost žrtve i to mogu biti razlozi za suicidalna promišljanja. Ja sam nedavno imala jedno dijete i ovo govorim u suglasnost tog djeteta, naravno neću otkriti identitet, koje je 8 godina doživljavalo bullying uživo i cyberbullying u jednoj školi. Škola nije usprkos molbama roditelja poduzela ništa. Dapače, kad je majka sad potražila pomoć u našoj poliklinici, tražila je nešto iz te škole gdje je evidentirano da je tražila pomoć. Nigdje nije bilo evidentirano da je majka tražila pomoć, a dječak je došao u našu polikliniku sa suicidalnim mislima. Dakle, to zaista može dovesti do ovakvih situacija da dijete počne o tome razmišljati i jako je važno da mi odrasli znamo kako mladi ljudi funkcioniraju i da to njih teže pogađa nego što bi pogađalo nas koji smo formirane osobe. Osim toga, u tinejdžerskoj dobi, adolescenciji, djeci je najvažnije šta vršnjaci misle i kako se vršnjaci prema njima ponašaju. Zato je važno da reagiramo i da ne dozvolimo da vršnjaci zlostavljaju svoje vršnjake, da ih isključuju iz grupa, da im se izruguju, jer to djecu puno više pogađa nego što će ih pogađati kad budu odrasli dobi. Da, i suicid im se čini kao rješenje problema, kao što ste vi spomenuli ovaj slučaj s ovim dječakom. Koliku ulogu imaju roditelji? Odnosno, evo, svjedoci smo da se mnoge stvari ne bi ni događale s djecom, da imaju doma neku sigurnost, da imaju osjećaj vrijednosti. Možda ih ne bi uspjeli toliko izbaciti. Zbog kojom sam govorila, način na koji živimo, taj jedan teret civilizacijskog napretka i ovakvog profila kakvog mi imamo, dakle apsolutno tehnološkog napretka, a ono što zapravo mi jako dobro znamo koji radimo s ljudima, ono što stvara osjećaj sigurnosti, što je osnovna poputbina za sigurnost kojom zapravo stremimo cijeli život, kad malo bolje pogledamo sve što radimo u životu, radimo da bismo nahranili taj osjećaj da budemo sigurniji, to je ono što dobivamo u obitelji kroz osjećaj pripadnosti. Danas mladi ljudi nemaju osjećaj pripadnosti jer je obitelj razorena bez daljnjega. Dakle, obitelj uopće ne postoji, znači postoji vrlo rijetko u onom smislu zajedništva jer je naprosto život takav. Ovo nije kritika roditeljima, dapače, nego ljudi su prisiljeni raditi. Vidite ova radna vremena koja idu čak i do 6 sati na večer. Mislim, zaista kad čovjek pomisli mama i tata koji moraju od 9 do 6 raditi, kad će oni uopće biti sa svojom djecom i kad će ih odgajati? Ne može vam dijete odgojiti škola, niti
nam dijete može odgojiti susjeda. Mislim, može, ali ovaj osnovni osjećaj pripadnosti obitelji koji će biti zalog sigurnosti, a kasnije i integritetu zrele jedinke, toga nema. Znači, djeca su prepuštena sama sebi. Ja vrlo često volim reći da mi ne znamo, naša djeca, a onda naravno i mi odrasli, uopće ne govorimo emocionalnim jezikom. Ne znamo govoriti emocionalnim jezikom jer uopće ne njegujemo emocije. Vi se sjećate, prije jedno 10 godina bio je onaj pokret, jel šta će nam emocije među mladim ljudima, ali to je jedna poruka koju mi inače šaljemo i odrasli, jel? Nemoj pokazivati emocije, tako da u jednom trenutku mi ih ne naučimo prepoznavati, a ne naučimo iz jednostavnog razloga jer nemamo s kim se obraćati. Cijeli dan sjedimo za aparatima, za strojem, ne može, stroj nam ne može, mi možemo brusiti inteligenciju do maksimuma, ali zapravo nemamo interferencije emocionalne, ne naučimo prepoznavati emocije i praktički kasnije u odrasloj dobi imamo tu potrebu, a ne znamo artikulirati, niti znamo prepoznati kod drugoga. I takav jedan spoj, dakle, nesigurnosti, gubitka pripadnosti, slabe emocionalne korespondencije s drugima i uopće kapaciteta slabih emocionalnih, uz ovakav ritam života, što vam se nameće jednu silnu kompetitivnost, nenormalno, ja bih rekla patološku kompetitivnost, koja krene sada od osnovne škole, gdje ti društvo kaže, gledaj samo sebe. Samo sebe napreduj, napravi, sve ti možeš i sve ti hoćeš, i ako hoćeš onda i možeš, i sve što želiš možeš. Znači, to su osnovne poruke, i ne gledaj druge oko sebe. Ali jednako tako i drugi ne gledaju tebe i svi smo zapravo vrlo nesretni. Htjela sam se nadovezati kad govori docentica o roditeljima i djeci. Nedavno sam čitala jedno istraživanje da roditelji provode s djecom 3 do 10 minuta dnevno. Znači, u toj maloj količini vremena zaista ne možeš onda djeci dati osjećaj pripadnosti, osjećaj sigurnosti, osjećaj da su vrijedni kao osobe, osjećaj da je svijet sigurno mjesto, da ne moraju se osjećati nesigurno u tom svijetu. Pa sam onda radila jedno istraživanje prije godinu i pol na djeci predškolske dobi, koliko vremena provode ukupno pred malim ekranima. Jer danas više ne govorimo o provođenju vremena pred televizorom, mobitelom, laptopom, nego ukupno pred malim ekranima. Dobila sam da djeca predškolske dobi od 2 do 6 godina dnevno provode u prosjeku 2,5 sata pred malim ekranima, a vikendom, kad očekujemo da će biti više s roditeljima, i 3,5 sata. I kad pogledate zapravo roditelje, i oni, kad radimo istraživanje s roditeljima, i oni jako puno vremena provode pred malim ekranima, da. Dakle, i ono vrijeme kad bi mogli biti s djecom, roditelji ili rade ili nešto drugo rade na pred malim ekranima, i zapravo sva cijela situacija je danas nepogodna za djecu, za razvijanje njihovog osjećaja sigurnosti i osjećaja pripadnosti, da. Gdje onda djeca budu izgubljena i nemaju osjećaj da se nekome mogu obratiti ukoliko imaju neke probleme. Znači, ne mislim da roditelji više oni ne znaju kako bi provodili vrijeme sa svojom djecom s obzirom na okolnosti, onda kad imaju priliku ne znaju što bi učinili. No da se vratimo na ono objektivno izvještavanje koje je spomenula docentica Brečić. Evo, svi znamo koji smo u medijima dugi niz godina, koji su neki postulati novinarstva. Međutim, današnje tržište ne dozvoljava taj isključivo objektivni pristup, odnosno dozvoljava u nekom malom segmentu. U sve se zapravo miješaju emocije, odnosno neki osobni stav onoga tko donosi neku priču. Koliko je to loše, a koliko je to u korak s vremenom, da to tako kažem. A mediji imaju svoja pravila, znate, a danas je zapravo bitno da budete prvi na mjesto događaja, da budete prvi da koji ste prenijeli i donijeli vijest, i tu taj zapravo pressing u kojem imate pravilo da morate biti prvi ili de facto ne postojite, naravno da utječe. Ali ja uvijek polazim od osnove. Ako ste vi ozbiljan medij, ako ste vi ozbiljan nakladnik, ako vi započinjete svoj posao, pretpostavka da ne mislite preksutra prestati. Dakle, ako ste vi ozbiljan poslodavac, vi započinjete sa nekakvim uzusima, a među uzusima spadaju i standardi. I u te standarde ulazi objektivno, istinito, izbalansirano i uravnoteženo novinarstvo. I ako vi, dakle, polazite od tih postulata, a pritom imate regulatore koji bdiju nad vašim radom, vi u konačnici, ako doista mislite biti ozbiljan poslodavac, vi vodite brigu o svim tim elementima. Dakle, vodite brigu ko će vam biti novinar,
novinar, da li je taj novinar educiran, da li je on prošao nekakvu školu, da li on, dakle, je zdrava osoba. To su sve elementi koji de facto su preduvjet da se ne bi događale ove situacije. Ovo što vidimo, da de facto mediji su suradnici, i meni je drago bilo čuti od doktorice Flander da je rekla da medija nije bilo. Dakle, neke se stvari mijenjaju. Ja ne kažem da je idealna situacija, ali evo, u analizama koje smo čuli neki dan na tom okruglom stolu, de facto u usporedbi Hrvatske sa ostalim zemljama Europe nismo tako loši. Nismo na žalost na prvim tim mjestima država koje imaju i loše izvještavanje i broj pokušaja kad je tema suicida bila u pitanju. Dakle, može se, pomiče se, ali i obitelj, i zajednica, i škola, i crkva, sve, i naravno i mediji, svi moraju surađivati da bi se ta suradnja de facto ostvarila na najbolji mogući način. Vi morate kontinuirano raditi na njoj, i dobro je de facto da mediji govore o ovim temama kada je preventiva u pitanju, a ne kada se događaj zbije i onda ga možemo analizirati da li je napravljen po pravilima struke, da li je napravljen po pravilima medijske struke, po pravilima medicine, po pravilima pravosuđa. Evo i svjedoci smo sada kako zapravo su mediji prozvani zbog ovog što se dogodilo vezano za silovanje u okolice Zadra. Dakle, tu zajednički možemo napraviti, ja ne kažem čuda, ali možemo napraviti puno. Prema tome, kada se udružimo, kada mediji, kada medicina, kada struka, kada škola i crkva naprave jednu sinergiju, svaka tema, i ona ranjiva, i ona za koju kažemo da je nepremostivo i uzaludno teško popravljiva, može se napraviti. Ja duboko vjerujem, unatoč činjenici da je tehnologija napravila taj iskorak, da nema tog emotivnog momenta kojeg zapravo čovjek kao socijalno biće mora imati, neovisno o tome koje ideološke i svjetonazorske priče, može se napraviti čudo. Ja doista vjerujem, možda sam naivac, ali ja vjerujem u pozitivu. Evo, to je jedan od razloga zašto smo i progovorili danas u ovoj emisiji o toj temi. Voljela bih se vratiti na još jednu stvarnost. Spomenuli ste da se izvještavanjem o samoubojstvu daje mladima ideja. Posebno je to možda činjenica kod slavnih osoba, kod onih osoba s kojima se mladi poistovjećuju. Tu isto moramo biti svjesni da postoji interes javnosti u tome što se točno dogodilo s tom osobom, što ju je dovelo do tog čina, i sve moguće detalji koji nam mogu biti dostupni. Evo, kako tu napraviti odmak? Da, naravno da mladi se identificiraju, jel? Dakle, to je inače period života kada oni stvaraju zreo ego, jel? Dakle, to je jedan bolan period, jel? Mi to najčešće znamo kao te bremenitosti kojima je obilježena adolescencija, gdje zapravo se stvara struktura zrelog čovjeka i tu se prolazi, zapravo tu se identificirate naravno sa slavnim, ne sa roditeljima, jel? A s njima kasnije malo, jel? Nego zapravo sa slavnim osobama i tako dalje, idete u različite grupacije, tako nalazite svoju sigurnost. Međutim, to što mi izvještavamo i što novinari izvještavaju, to je jedno jako, jako važno pitanje. Osim same tehnologije, kako naslovnica, druga stranica, velika, mala slova, inicijali, ono u što se vrlo često ide upuštati, to je razlog suicida. To je ono što je možda nama sa medicinske strane najneprihvatljivije, jer je toliko taj suicid, i tu bi se moglo ići na edukaciju, toliko složen čin, on nama izgleda vrlo jednostavno, da se netko ubio zbog nekog razloga koji je najbliži, vremenski najbliži samom činu suicida, pa to može biti i užina vani. Jel? Pa kažu, danas je loše vrijeme pa se ubio, ili ne znam, izgubio je posao pa se otišao ubiti. Takvih naslova je bilo, to je zapravo jako toksično, takve elaboracije, ne samo zato što nisu točne, nego opet zato što mogu biti model svim ljudima koji su ovog trenutka u takvoj situaciji, koji su možda jako depresivni, a jednako tako u taj jedan krug
krivnje koji inače se uvijek javlja kod suicida. Nažalost, kad se počinje suicid, onda svi zaplešemo u krugu krivnje od rodbine, od poslodavca, od onih od nas koji liječimo pacijente. Te krivnje se ne možeš riješiti. Krivnje, da li se nešto moglo napraviti, što se moglo napraviti itd. Prema tome, tako eksplicitno prozivati bilo koga ili bilo koju ustanovu, nevažno, ili koja vezanost tu situaciju, naprosto ne samo da nije točno, nego nije ni pošteno. I prema tome, možda tu edukacija najviše može napraviti. Suicidalnost je put, to je putovanje zapravo do samog čina suicida. Na tom putovanju toliko toga se mora sažeti, od naše biološke datosti, znači genetike, načina odrastanja naše obitelji, transgeneracijskih naših prenosa emocija, do čitavog niza čimbenika koji djeluju na tom putu, znači našeg psihičkog statusa, jesmo li u depresiji, jesmo u nekoj bolesti, da li pijemo, ne pijemo i tako dalje, do onog trenutka kad se svi ti elementi sažmu i kada nam praktički neki naoko potpuno beznačajan razlog dovede, trigerira taj čin. Evo, ja sam se samo htjela navezati na ovo što je doktorica rekla. Dakle, bio je u pitanju suicid jedne poznate osobe transrodnog karaktera i prenio je suicidalni moment jedan naš nakladnik. Taj nakladnik inače spada u red, kako bih ja rekla, naših klijenata koji su vrlo često kažnjavani zbog onoga što rade i pišu. Ali nakon što je prenio tu informaciju sa slikom te poznate osobe iz inozemstva, naveo je i telefone i mail adrese i dakle moguća mjesta koje u Hrvatskoj postoje za sve osobe koje su sklone depresivnom ponašanju i koje se ti telefoni koji se mogu nazvati za sve one koji osjete potrebu da su u dvojbenoj situaciji, da imaju problem. Dakle, navelo je točno mjesto i adrese i telefone s kim se može razgovarati. To je jedan iskorak, dakle, da i mediji koji i nakladnici koji rade greške ipak su nešto popravljeni i edukacija je uspjela napraviti efekt. Dobro, koliko ta informacija o tome gdje se može potražiti pomoć naspram ove prvotne informacije uopće dođe do onoga ko čita taj sadržaj, odnosno ko taj sadržaj konzumira? Pa, čujte, vjerojatno sama ta činjenica i nas koji radimo s tim, to ti potpuno integrirati pa i zaokupi pažnju, ideš pročitati, jel? Znači to je vijest. Mi svi imamo zazor od suicida, budimo realni. Jel? Znači to je jedan strah genuini koji čovjek osjeća, na nelagod da idem pročitati to i jasno, to ovisi o tome u kojem stanju se mi nalazimo. Jedan depresivac će teško doći do te zadnje informacije gdje možete potražiti pomoć, ali je beskreno važna. I to je, slažem se, jedan veliki iskorak i način kako treba izvještavati. Dakle, uvijek treba ne govoriti o razlozima suicida ili apostrofirati jedan razlog, nego zapravo govoriti pozitivne primjere kako su u takvim situacijama i bilo kakvim kriznim situacijama ipak treba obratiti i kako taj čin nije čin hrabrosti, niti čin, dakle, pameti, niti čin izlaza, nego zapravo čin očaja koji se mogao spriječiti i to je hvale vrijedno, to je način kako treba izvještavati. A jasno, čujte, ako vi to stavite negdje na kraju, iza i tako dalje, neko će pročitati, neko neće, ali mislim da je to jedan važno veliki je korak. Apsolutno. Evo, približili smo se kraju emisije, dopustit ću vam da se nadovežete ovo što ste željeli i voljela bi evo i da zaključimo na kraju, odnosno da pošaljemo jednu poruku posebno roditeljima, pa i onima koji rade intenzivno s djecom i mladima, što učiniti, na što obratiti pozornost, evo kao zaokružiti cijelu ovu emisiju. Pa samo bi se na početku nadovezala na docenticu. Ako postoji objavljeno mjesto, broj telefona gdje se ljudi mogu javiti, možda neće pročitati mlada osoba koja je suicidalna, ali će pročitati njeni roditelji. Ja sam imala dosta roditelja koji su rekli, sjajno je što je objavljen broj hrabrog telefona gdje se možemo i mi kao roditelji javiti i gdje možemo našu djecu uputiti da se jave ako ne žele s nama o tome razgovarati. Tako da mislim da je zaista jako važno, bez obzira hoće li dijete, mladi čovjek to pročitati, pročitat će možda roditelj. U svakom slučaju, puno roditelja i ne zna gdje i kome se obratiti. Za kraj, poruka roditeljima bi bila poruka s početka emisije. Promatrajte svoju djecu, provodite vrijeme sa svojom djecom. Ako vidite da se vaše dijete mijenja, ako vidite da se povlači u sebe, ako vidite da se ne želi družiti s prijateljima, ako vidite znakove depresivnosti, ako vidite znakove
opraštanja s prijateljima ili pisanja nekih opraštajnih pisama ili gledanja takvih emisija, potražite pomoć, nemojte da vam bude neugodno, nemojte se sramiti, možete nazvati telefonom SOS linije, a možete i doći u poliklinike, organizacije, bolnice, domove zdravlja, dakle ambulante, stručnjake koji se bave djecom. Dragi gošće, hvala vam od srca što ste bili gošće emisije Argumenti. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani slušatelji, cijenjeni gledatelji, na pozornosti. Ja sam Dijana Tikvić, sutra je s vama u Argumentima kolega Vlatko Ojvan. Ostanite uz naš program i do slušanja i doviđenja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina, srce svake vijesti.